Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. O migracijama, međunarodnoj zaštiti i integraciji danas pričamo sa našom gošćom Zrinkom. Zrinka, dobrodošla. Hvala. Za početak, možeš li nam definirati tko su točno migranti i što su točno migracije? Migracije su dakle proces u kojem osobe dobrovoljno ili prisilno napuštaju svoje mjesto boravka i ostaju ili unutar države ili napuštaju državu podrijetla. Dakle, to je proces koji zapravo pogađa sve države ovog svijeta, globalan je i pogađa države koje su države podrijetla, tranzitne države kao i države odredišta u koje zapravo migranti žele doći. A migranti su onda osobe koje su napustile svoje mjesto podrijetla kako bi mogle pronaći neke nove mogućnosti u svom životu. Ako se ne varam, postoje različiti čimbenici zbog kojih ljudi migriraju. Pa tako postoje čimbenici privlačenja, a i čimbenici poticanja. Možeš li nam malo detaljnije objasniti te čimbenike? Dakle, čimbenici poticanja su zapravo svi oni loši faktori koji se odvijaju u mjestu iz kojeg osoba dolazi. Dakle, to mogu biti razni sukobi, ratovi, nesigurna politička situacija, također i nepoštivanje ljudskih prava, nemogućnost pronalaska posla, opasnost od velikih katastrofalnih događaja, prirodnih nepogoda i slično. I to su dakle sve oni razlozi koji zapravo, zbog kojih osoba odluči da će napustiti mjesto iz kojeg dolazi. Ali jednako tako, onda kada odlučuje u koju državu želi otići, onda tu postoje čimbenici privlačenja i oni se onda odnose na sve one pozitivne stvari koje može pronaći u toj državi. I to bi onda bili recimo sigurnost, prije svega fizička sigurnost za tu osobu, za njezinu obitelj, također dobra situacija na tržištu rada, poštivanje ljudskih prava, puno bolji položaj žena, manja opasnost od prirodnih katastrofa i slično. Hvala ti, Zrinka. A kada osobe mogu ostvariti pravo na međunarodnu zaštitu? Dakle, osobe mogu ostvariti pravo na međunarodnu zaštitu kada se nalaze izvan granica države porijekla i kada su u svojoj državi porijekla izložene ozbiljnoj nepravdi ili nekoj vrsti progona. Međunarodna zaštita može biti azil i može biti supsidijarna zaštita. Možemo onda početi sa definiranjem azila. Znači, što bi to bilo i tko ga može ostvariti? Azil se priznaje osobi koja je prije svega zatražila međunarodnu zaštitu i koja se nalazi izvan države svoga podrijetla, a u državi podrijetla se zapravo nalazi u ozbiljnoj opasnosti od progona zbog jedne od 5 osnova. To su rasa, vjera, nacionalnost, političko mišljenje i pripadnost određenoj društvenoj skupini. I upravo zbog toga ona ne može tražiti zaštitu od vlastite države jer smatra da ju neće ni dobiti. Također, azilanti se prema konvenciji o statusu izbjeglica iz 1951. Smatraju izbjeglicama. A što je onda supsidijarna zaštita? Supsidijarna zaštita se odobrava osobi koja ne može ostvariti pravo na azil i zato što nije osobno u opasnosti od progona, ali se smatra da bi se povratkom u vlastitu državu, odnosno državu svoga podrijetla, našla u stvarnom riziku od trpljenja ozbiljne nepravde i iz tog razloga ne bi mogla ili ne bi željela tražiti zaštitu vlastite države i iz tog razloga onda ima pravo na supsidijarnu zaštitu u nekoj drugoj državi. Osim azila i supsidijarne zaštite, postoji li još neki oblik zaštite? Postoji privremena zaštita i to je izvanredni postupak koji se provodi u slučaju kada postoji masovni priljev osoba iz trećih država ili postoji vjerojatnost da će se dogoditi masovni priljev osoba iz trećih država koje se ne mogu vratiti u svoju zemlju podrijetla i zato se odobrava privremena zaštita jer se smatra da postoji rizik da zbog tog masovnog priljeva neće moći biti kvalitetno proveden postupak međunarodne zaštite, ali i radi same zaštite osoba koje dolaze iz tih trećih država. Jedna posebno ranjiva skupina na koju se stavlja poseban naglasak su naravno djeca bez pratnje.
Pa prije nego što završimo podcast, voljela bi da i prokomentiramo nešto o tome. Možeš li mi definirati što su to djeca bez pratnje? Djeca bez pratnje su djeca strani državljani ili osobe bez državljanstva koje se u Republici Hrvatskoj nalaze bez pratnje svojih roditelja ili zakonskih skrbnika. A na koji način se u Hrvatskoj djeci bez pratnje pruža podrška? Djeca bez pratnje se u Hrvatskoj smještavaju u domove socijalne skrbi, u udomiteljske obitelji ili ako su stariji od 16 godina, onda mogu biti smještena i u prihvatilište za tražitelje međunarodne zaštite u Zagrebu ili u Kutini. Svako dijete bez pratnje dobije svog posebnog skrbnika koji se onda brine za sva njegova prava i obveze koje ima. Također i Hrvatski crveni križ pruža podršku djeci bez pratnje kako bi se smanjili negativni učinci institucionalnog smještaja, kako bi se ojačala njihova socijalna mreža i općenito povećala integracija u lokalnu zajednicu. Kada pričamo o migracijama, mislim da je jako važno spomenuti i pojam integracije. Pa bi te za kraj htjela pitati što je to integracija i kako se ona provodi. Integracija je višedimenzionalan proces kojim se zapravo prihvaćaju i uključuju migranti i osobe pod međunarodnom zaštitom u društvo. Dvosmjeran je proces, u njemu trebaju sudjelovati i migranti, odnosno osobe pod međunarodnom zaštitom, ali lokalna zajednica koja prihvaća tog novog migranta. Dakle, potrebno je da se i jedni i drugi uključe i da se i jedni i drugi potrude kako bi zapravo integracija bila uspješna. Integracija uključuje razne individualne razgovore, procjenu potreba, pružanje informacija, pružanje psihosocijalne podrške, pravno savjetovanje i dakle sve druge usluge koje su zapravo potrebne osobi kako bi se uspješno mogla integrirati u naše društvo. Dragi gledatelji, i tako smo stigli do kraja još jedne podcast epizode. A draga Zrinka, tebi zahvaljujem na sudjelovanju i na svim korisnim informacijama koje si nam pružila vezano uz proces migracija. Zrinka, hvala ti. Hvala tebi.